Prošloga petka Hrvatsko akademsko društvo je priredilo predstavljanje 13. svjetska leksikona podunavskih Hrvata Bunjevaca i Šokaca, koji je njihov najznačajniji projekt. Predsjednik HADA Mato Groznica ukazao je tom prigodom na misiju ove udruge hrvatskih intelektualaca, objašnjavajući kako su promjene u zajednici utjecala na njihovo djelovanje. Dakle, sam naziv HAD, Hrvatsko akademsko društvo, dovoljno već govori. Dakle, HAD je od svog osnutka pa do danas bio nešto da bismo mogli zvati središte ili ishodište mnogo toga što se događalo u hrvatskoj zajednici. U vrijeme kad je HAD osnovan, on je bio jedini takve vrste iz koga su iznikli i od njega su praktički preuzeli nekakve funkcije unutar hrvatske zajednice kakve danas imamo. To je Zavod za kulturu vojnih Hrvata, Hrvatska riječ, Hrvatsko nacionalno vijeće. Svega toga nije bilo u vrijeme osnutka HAD-a, a svime se time HAD bavio. HAD je danas ostao praktički isti onaj koji je bio, uz to da se više operativno ne bavi onim dužnostima u zajednici koje su preuzele kako profesionalne, tako i amaterske neke udruge, ali svakako da je HAD i dalje stjecište onoga što bismo mogli nazvati intelektualnim potencijalom hrvatske zajednice, koji se samo ovdje može iskazati na način kakav vidimo i kroz leksikon koji upravo danas promoviramo. Hvala Bogu, doživjeli smo već 13. svezak i uz sve poteškoće koje HAD, kao i svaka druga udruga, posebice manjinske provenijencije, ima, sretni smo da smo očuvali kakav takav kontinuitet u radu i evo, trajemo i ja se veselim da imamo viziju da će to trajati još dugo.